Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. Genitiv sa prijedlogom iz označava kretanje, odvajanje, poticanje iz unutrašnjosti drugog predmeta tipa izašli su iz skupštine. Genitiv sa prijedlogom iz može se odnositi i na vrijeme, kao na primjer priče iz davnina. To značenje postoji i u frazeologizovanim izrazima kao iz dana u dan, iz godine u godinu i sl. Genitiv sa prijedlogom iz može označavati i način i uzrok. Sve se promijenilo iz temelja. Neki su pošteni iz straha. Genitiv sa prijedlogom sa znači da kretanje ili druga aktivnost počinje sa gornje, površinske ili spoljašnje strane predmeta, kao na primjer posmatra nas sa balkona. U značenju mjesta sa ili iz kojeg počinje kretanje prijedlog sa alternira sa prijedlogom iz, pri čemu se sa upotrebljava kad se mjesto nalazi na višem nivou, na vodi, kada je riječ o ustanovi i sl. Na primjer, ona dolazi sa sela, ali iz grada. U takvim izrazima prijedlog sa ima značenje suprotno prijedlogu na ili u, na primjer ići na posao, ići sa posla, ići u šumu, ići iz šume. Genitiv sa prijedlogom sa može označavati i vrijeme, na primjer s proljeća, s jeseni. Genitiv se koristi i sa prijedlozima bez, osim i liše. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom bez je nepostojanje, odsutnost lišenog čega, na primjer čovjek bez mane. Osnovno značenje genitiva sa prijedlozima osim i liše je izuzimanje. Na primjer, odriče se svega osim kuće. Uživam u svim sportovima liše boksa. Genitiv sa prijedlogom umjesto znači da se predmet nalazi na mjestu drugog predmeta ili uopšte zamjenjivanja tipa. Tamo je umjesto njega išao brat. Genitiv se koristi sa još mnogo prijedloga: ispred, iza, izvan, unutar, iznad, ispod, više, niže, prije, uoči, poslije, nakon, za, tokom, krajem, usred, oko, blizu, kod, kraj, nadomak, nadohvat, mimo, duž, širom, preko, putem, pomoću, između i mnogim drugim. Genitiv sa prijedlogom iz označava kretanje, odvajanje, poticanje iz unutrašnjosti drugog predmeta. Na primjer, izašli su iz skupštine, zvali su me prijatelji iz Bijelog polja, pucali su iz puške. Može se odnositi i na vrijeme, kao na primjer priče iz davnina, navika iz djetinjstva, greška iz mladosti. Genitiv sa prijedlogom iz može označavati način i uzrok. Sve se promijenilo iz temelja, upinjao se iz petnih žila, udarali su iz sve snage, neki su pošteni iz straha, uradio je to iz ljubavi, rekao je to iz uvjerenja. Kada kretanje ili druga aktivnost počinje sa gornje, površinske ili spoljašnje strane predmeta, upotrebljava se genitiv sa prijedlogom sa. Na primjer, posmatra nas sa balkona, silazi sa broda, lišće pada sa stabala, jučer su se vratili s mora. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom bez je nepostojanje, odsutnost, lišenost čega. Na primjer, čovjek bez mane, košulja bez rukava, učinili su to bez pitanja. Osnovno značenje genitiva sa prijedlozima osim i liše je izuzimanje. Na primjer,
Odriču se svega osim kuće. Uživam u svim sportovima liše boksa. Genitiv sa prijedlogom umjesto znači da se predmet nalazi na mjestu drugog predmeta ili uopšteno zamjenjivanje tipa. Tamo je umjesto njega išao brat, umjesto odgovora postavio je pitanje i tako dalje. Genitiv se koristi sa još mnogo prijedloga. Na primjer, okupili su se ispred zgrade, sakrio je nešto iza leđa. Takve promjene odvijaju se izvan jezika. Bili su to dogovori unutar familije. Pala je magla iznad grada. Ostavio je poruku ispod vrata. Više kuće je napravljen bunar. Niže sela su močvare. Probudili su se prije zore. Uoči ispita niko nije mogao da spava. Dogovorili smo se da se vidimo poslije odmora. Nastojali smo da dođemo još za dana. Doći će tek krajem godine. To se dogodilo usred bijela dana. Toga dana bila je razgovorljiva mimo običaja. Šetali su duž obale. Postao je poznat širom svijeta. Anketa je sprovedena putem telefona. Okupili smo se u noći između petka i subote. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.